Možemo se obratiti saborski zastupnik gospodin Stipo Mlinarić, a na početku ćete od mene dobiti i materijale. Gospodin Mlinarić, izvolite. Hvala vam lijepo. Evo, prvo bih htio čestitati svim ženama u Republici Hrvatskoj njihov dan, 8. ožujak. Danas sam u sabornici čuo od kolega i kolegica da su žene ravnopravne, da su isto vrijedne. Po meni, ja mislim da su i vrijednije, jer one mogu donijeti novi život na svijet za razliku od nas muškaraca. Prema tome, sretan im njihov dan. Ali tiskovnu sam napravio da se osvrnem na ono što i sam jesam i što o tim stvarima dosta znam, a to je o hrvatskim braniteljima. U tri dijela ću podijeliti teme o hrvatskim braniteljima. Prvo je 10% što su velikodušno najavili premijer Plenković i ministar Medved da vraćaju 1.7. 5% i 1.1.2024. da vraćaju 5% od mirovina koje je uzela Jadranka Kosor 2010. godine. Prvi sam to komunicirao u Saboru prije 6 mjeseci i ovo smatram svojom pobjedom, malom svojom pobjedom i pobjedom Domovinskog pokreta, da sam ih natjerao da reagiraju i da vrate to nepravedno što se uzima od 2010. godine kad je Jadranka Kosor donijela krizni porez. Prvo su me veliki domoljubi iz HDZ-a i kolege branitelji iz HDZ-a okrivili da govorim gluposti, da to nije istina, da je to vraćeno, dok se nisu malo sabrali, kad se sabrali nakon par dana, kad su shvatili zapravo da oni ne govore što je, i onda su se dosjetili i u godini pred izbore oni idu velikodušno vraćanje 5% pa 5%. Nije oduzeto hrvatskim braniteljima prvo 5% pa 5%, nego oduzeto odmah 10%. Ako su tako veliki štovatelji i brižni o braniteljima, zašto ne vrate zaostatke za godine kad je Hrvatskoj BDP rastao i do 3%, 4%, kad su tako veliki domoljubi, zašto ne vrate zaostatke? Nikom to nije palo na pamet. Ne samo zaostatke, zašto nisu vratili ljudima i pomogli braniteljima koje ne kači ovih 5%? Da samo objasnim ljudima što znači taj porez krizni koji je Jadranka Kosor uzela. To je porez preko 3.500 kuna koje imamo mirovinu, oduzimalo se 350 kuna je se uzelo ljudima. Taj porez nakaradni koji je ona donijela i taj zakon je vrijedio i danas vrijedi. Danas kad hrvatski branitelj koji je odradio puni radni staž, a hrvatski je branitelj, ode u mirovinu, danas kad mu izračunaju mirovinu, oduzmu mu tih 10%. Ako mirovinu izračunaju, primjer govorimo, 4000 kuna, oni uzimaju 10% i dobije 3600 kuna. Ali puno je branitelja koji su ispod 3500 kuna, to su hrvatski branitelji koji dobijaju opskrbnine, oni žive ispod minimuma dostojanstva. Oni žive sa 1000 i nešto kuna ili zapravo 200 eura, ćemo sada u euro. To je prva stvar što sam htio reći u njihovom velikodušnom vraćanju 10% koji su uzimali 13 godina. Mnoge vlade su prošle, i HDZ-ove i SDP-ove, mnogi saborski zastupnici koji danas sjede u sazivu ovoga 10. sazivu Sabora, sjedili su i onda i pljeskali su Jadranki Kosor i nikom nije palo na pamet da se izbori, da se to vrati. Drugu stvar koju bih htio reći za hrvatske ratne vojne invalide. Percepcija javnosti, i to je stvoreno, nažalost, u javnosti, da ti ljudi imaju ne znam kakva primanja. Evo, ja sam izvadio podatke, a i znam, nisam morao ni vaditi podatke, znam koliko imaju ratni vojni invalidi, a SDP-ova vlada im je uzela 2001. godine, 50% im je oduzela, nikad nitko nije 23 godine vratio i ta primanja se nisu povećala ni za jednu lipu, niti za jedan cent, evo, do 2023. godine. Ratni vojni invalid 20% ima 114 kuna i 75 lipa. 30% ratni vojni invalid ima 153 kuna invalidnine. 40% ratni vojni invalid ima 229 kuna i 49 lipa. 50% branitelj ima 458 kuna i 99 lipa. 60% branitelj ima 688 kuna i 48 lipa. 70% ratni vojni invalid ima 1109 kuna i 22 lipe.
80% ratni vojni invalid ima 1568 kuna i 21 lipu. 90% ratni vojni invalid ima 2103 kuna i 70 lipa. I 100% invalid druge skupine ima 2792 kune i 18 lipa. To vam govorim o ljudima koji su dobili za vrijeme rata metke u sebe, gelere koji danas imaju mnogi u sebi, gelere koji se nisu mogli izvaditi, takve invalidnine imaju. To je sramotno malo, to je sramotno i ponižavajuće za ljude koji su stvorili ovu državu. Apeliram, pa taman bilo i u ovoj predizbornoj godini koja ide, apeliram na Andreja Plenkovića da se povećaju invalidne ratnim vojnim invalidima. I postavljam ovo pitanje, je li njegovi dečki sa zrinjevačkih hodnika, koji su 90. bili, jeli kroasane i ispijali kapućina i nisu se borili, jer je njima od 2001. godine nije povećano do 2023. godine niti lipa njihovih primanja. Ja mislim da nije, nego da im se uduplala primanja u 23 godine. Ratnim vojnim invalidima lipa se nije jedna povećala, a stvorena je percepcija u javnosti da je to povlaštena kasta branitelja i da to zapravo su paraziti. Recite mi 100% invalid koji ima 2000 nešto kuna u kolicima, je li on povlašten? Ili 60% ratni vojni invalid koji morao imati ranjavanje da ima taj postotak invalidnosti, 688 kuna ili 93 eura. Ili je to povlašteni status? Ili je povlašteni status ovi sa Zrinjevca koji vode državu 30 godina, izmjenjuju se od predsjednika vlade, od predsjednika država, sva ekipa dolazi sa Zrinjevca. Pitam njih, jel su njihova primanja ostala ista na 2001. godini? Ja znam da nisu. A treća stvar na koju sam se htio i koju ću vam dati, to je analiza profesora Andrije Hebranga, koja je notabene i HDZ-u član. On je napravio analizu smrtnosti hrvatskih branitelja. To je najugroženija skupina ljudi u Hrvatskoj koja umire u prosjeku 18,4 čovjeka dnevno. To je analiza 2021. godine. Umire 18,4 branitelja dnevno, ali u prosjeku 15 godina mlađi nego ostala populacija u Hrvatskoj. Znači, profesor Hebrang si dao truda, izračunao je sve, podaci su javni na HZZO-u, u Ministarstvu branitelja i to je samo za branitelje koji su tražili, njihove obitelji koji su tražili da im dođe vojska i tri pucnja da se ispale u zrak. A ima ljudi, ja ih znam isto, koji su sahranjeni bez tih počasti, jer obitelj u toj muci nije se sjetila uopće da traži, nije znala da imaju pravo to, pa je dosta branitelja sahranjeno bez tih počasti. A ovih 18,7 to je znači oni koji su imali vojne počasti na sprovodu. I sada premijer Plenković u prošli petak i ministar Medved slavodobitno izlaze i kaže mi smo osigurali ove godine 1,8 milijuna eura za sistematske preglede hrvatskih branitelja. Prvo postavljam pitanje kome oni to plaćaju. Hrvatski branitelji su osiguranici HZZO-a, imaju pravo na besplatne preglede kao i svaki drugi čovjek u Republici Hrvatskoj. Sam sam bio na tome pregledu prije jedno 5 godina na Svetom Duhu, vjerujte mi, ništa nisu oni mogli otkriti. Zašto? Ne kažem da su ti ljudi loši doktori, nego oni ne znaju dijagnoze ljudi. I profesor Hebrang i navodi ovdje da bi ovo trebali voditi obiteljski liječnici, znači liječnici primarne zdravstvene zaštite koje poznaju svoga pacijenta i znaju što treba napraviti, iskontrolirati da se ne dogodi tumori, od čega branitelji ovih 18,4 dnevno što umiru, da bi se smanjila ta smrtnost. Nažalost, po ovome se vidi da oni zaobilaze liječničke primarne zdravstvene zaštite,
osobne liječnike, nego idu i plaćaju 1.800.000 eura da se radi 15.000 samo, znači godišnje, to je za tih 1.800.000 eura samo za 15.000 branitelja. Kad će doći svi na red? Za 30 godina. Pa za 30 godina neće biti živ ni jedan hrvatski branitelj. Prema tome, tu se opet vidi da je Tomo Medved u ministarstvu branitelja potkapacitiran s ljudima koji ga okružuju i da ne radi dobar posao. Sad, da on ne radi dobar posao u nekom drugom ministarstvu, pa bi čovjek je rekao, ovdje se radi o ljudskim životima. Ako 18 ljudi dnevno umiru zato što se nisu pronašle neke bolesti koje su se mogle pronaći i tima ljudima produžiti život, onda je to odgovornost hrvatske vlade i ministra Medveda. Evo, hvala vam lijepo, a ja ću vam dati analizu od profesora Hebranga, gdje do detalja objašnjava i čovjek ne govori da bi on to trebao raditi. On samo daje savjet šta bi trebali napraviti. On je to poslao i premijeru Andreju Plenkoviću, ministru Medvedu, ministru Berošu, nitko mu nije niti odgovorio. Toliko o brigi njihovoj za hrvatske branitelje.